U ovo vrijeme volimo držati ovaj najavni plakat, posebno emotivno, meni osobno, a riječ je naravno o jednoj od najzanimljivijih sportskih događanja i utrka na Jarunu. Riječ je o memorijalnoj utrci, odnosno otvorenom prvenstvu grada Zagreba i 14. memorijalnoj utrci Matije Ljubeka, odnosno Matija Ljubek, na sportsko-rekreacijskom centru Jarun. A onda, isto tako kako nam Jupe o košarci Daniel Jusup dođe ovdje najaviti finale play-offa prvenstva Hrvatske za košarkaše, Nikica Ljubek, naš dragi prijatelj, dođe najaviti svoju priču, odnosno priču koja nas očekuje u tjednu koji je pred nama, je li tako? Može pljesiti. Nikica, kako si? Dobro. Dobro izgledaš. Hvala. Jesi malo smršavio? Pa u formi sam. Sad ti kaži, i ti si malo smršavio. Da. Hvala ti lijepa, trudim se. Prije svega pozdrav vama i svim gledateljima. Eto, došao sam najaviti, znači, otvoreno prvenstvo grada Zagreba i 14. memorijalnu utrku Matija Ljubek. 35. s početkom u 10 sati. To je subota? Tako je. Uvijek subota? Uvijek subota, da. Imamo nekoliko zemalja, znači, iz regije, iz Europe. Tu, znači, dolaze nam ekipe iz Mađarske, iz Austrije, iz Slovenije, Srbije i Bosne i Hercegovine. Znači, bit će jedno kvalitetno natjecanje i iz toga pozivam sve gledatelje Sporta nedjeljom mm-hmm. da dođu i pogledaju. Oćemo. Doći ćemo jer ćemo i mi biti tamo, a mi kad najavimo da ljudi vole doći, samo nadamo se da će ovaj gore ipak uslišiti, da će vrijeme biti kako treba, jer to ipak preduvjet za sport na otvorenome. 14. međunarodna utrka Matija Ljubek u kanu jednokleku na Nikica. Na 1000 metara. Tisućica. 1000 metara, klasika. Mađari su uvijek tu bili dominantni, ti si se tu negdje vrtio, vidjet ćemo kratke filaže, odnosno slike, kako je to nekako izgledalo prošlih godina dok si nastupao u toj utrci. Ajmo sad prije nego što mi krenemo, jesi li spreman za tu utrku C1 na 1000 metara? Pa spreman sam zapravo koliko mogu biti, zato što se ja najviše spremam za maratone, tako da mi je dosta teško kad sa jedne distance od 26 km morate se prebacivati i raditi 1000 metara koja je puno, znači ako maraton je čisto aerobno, tako kad morate početi raditi nešto anaerobno, ali daću sve od sebe. Znači najavio nam se ovdje prošlogodišnji osvajač srebrne medalje Šaru Dipal. Atila Vajda nažalost nije mogao, zato što oni imaju tjedan nakon naše regate, oni imaju kontrolu. A, kod sebe? Da, ove godine imaju nekih zdravstvenih problema, tako da se mora potpuno spremiti za to, jer samo jedan iz Mađarske ide zapravo na svjetsko prvenstvo i Europske olimpijske igre. Kad u Europske olimpijske igre u Baku, Azerbejdžan, a kad je svjetsko prvenstvo? Svjetsko prvenstvo je 18.8. u Milanu. Da, znači prvo Europske igre u Azerbejdžan, pa onda ta puno događanja za najbolje kanuiste. Da su svjetsko prvenstvo i kvalifikacije za olimpijske, igre, jasno. Nikica, kako je stanje u hrvatskom kanu, možemo u jednoj rečenici kazati. Jesi li zadovoljan trenutnim stanjem? Fali li nam mladih ili? Pa zapravo sam mladi jedino čime jesam zadovoljan. Trenutno imamo stvarno jednu dobru generaciju juniora. Naročito znači imamo u K1 juniorke iz Kajakano kluba Matija Ljubek. I imamo jednog dečka iz Slavonskog Broda. Znači djevojka je Ana Marija Govorčilović. Uh-huh. Dečko iz Slavonskog Broda je znači Anton Novaković, koji je već se i ove godine nastupio i na europskom seniorskom, iako je junior. Pokazao jako dobre rezultate i pokazao da se na njega može u budućnosti računati. Kaja kanu Matija Ljubek? Pa dobro, znači napredujemo iz godine u godinu, puno radimo. To je dokaz i ova regata znači, koju organiziramo. I htio bih samo tu još naglasiti što u sklopu znači, ove regate održavamo već i petu godinu za redom utrku Mladih zmajeva. Uh-huh. To je utrka u Dragon čamcima. To su inače čamci koji su došli iz kileske tradicije, dužine su 12 metara, vrlo su stabilni. Uh-huh. Zato su djeca unutra. Tako i svake godine bude oko 100 djece. S tim da ove godine organiziramo i utrku, znači nakon natjecanja i utrku seniora u istim čamcima. Dolaze nam, evo da najavimo, pobjednici utrke Lađa iz Metkovića. Aha, Lađari, da. Crli put iz Metkovića i ekipa isto iz Bjelovara, isto Lađara. I još neke ekipe iz nekih udruga. Tako da, eto, pozivamo sve gledatelje da dođu vidjeti nešto novo,
pa čak ako žele mogu i probati. Bili smo svjedoci dugi niz godina kad se god se održavala ova velika međunarodna priredba u kajaku kanu na mirnim vodama, otvoreno prvenstvo grada Zagreba i međunarodna utrka Matija Ljubeko, odnosno memorijalna utrka. Puno gledatelja je bilo sa strane, onako vole ljudi to pogledati, pogotovo kad je lijepo vrijeme. Svi vole lagano opaliti jednu finu šetnicu oko Jaruna, Jarunskog jezera, regatne staze, onda naravno i atmosfera je puno bolja. Jeste li nešto možda pripremali po pitanju gledatelja, po pitanju nekakvih animacija, kažemo to tako, jer nekako dojma smo da bez obzira na tešku situaciju koju su svi u sportu, ali privući mlade ljude je odnosno buduće sportaše u ovom sportu je najlakše na licu mjesta kad dođu, kad vide nekakvog tamo vrhunskog sportaša poput Atile Vajde i tako dalje, onda da se napravi nekakva priča oko toga da se ti ljudi ipak upoznaju malo više sa sportom koji je tvoj otac ipak puno baštinio i tad je bio u fokusu događanja za razliku od današnjih dana, jel? Pa definitivno gledamo znači, u tom smjeru. Upravo zato smo i stavili ove utrke u Dregoni koji su puno su više stabilni su i ljudi mogu puno brže naučiti. Ali privući djecu bliže vodi, to sam ti reći. Tako je da. Već evo, kažem, petu godinu mi idemo po školama i skupljamo djecu upravo da dođu na ovo natjecanje. I nije lako naravno. Što djeca imaju druge sportove i sve. Ali kažem, trudimo se da privučemo što više ljudi i nadam se da upravo baš sa ovim Dregonom da ćemo uspjeti u tome. Nikica, hvala ti lijepa na dolasku. Bićemo, kao i uvijek, sport nedjeljom sljedeći vikend na Jarunu, na Jarunskom jezeru, odnosno regatnoj stazi, jer održava se velika međunarodna utrka u kajaku i kanu na mirnim vodama. Je li Jarun u dobrom stanju? Pa, nažalost, lije, već su krenuli lopoći, mislim da je opet iza priča. Zadnji datum koji se može održati, poslije toga više... Znači, Jarunsko, regata staza na Jarunu i Maksimirski stadion, to je ono, tu negdje. Tako da, uvijek priča, napravit ćemo, ali od toga ništa. Ali ništa, da. Gospodo iz grada, ajmo se malo pozabaviti time i sjedim i s drugim. Nikica, hvala ti lijepa na dolasku. Pratit ćete događanja u emisiji Sport nedjeljom sljedeću rundu što se događalo na Jarunu. Budite sigurni u to, a isto tako nadamo se da će ovaj poziv biti sjest na pravo mjesto, na pravu adresu, da ste sljedeću subotu uz regatu stazu podržati našeg Nikicu Ljubeka i sve naše kajakaše i kanuiste. Do kraja, malo!